Povijest je sasvim sigurno jedna od onih tema u kojoj je u Hrvatskoj najteže postići suglasnost. Postoji ona službena povijest, postoji povijest neslužbena, postoji povijest zabranjena, postoji povijest istinita. Pa ćemo mi tragom tih svih različitih dvojbi pokušati pronaći jednu sasvim drugačiju dioptriju povijesti od one koju ste do sada navikli čuti, imali prilike čuti. Stoga sam pozvao u naš studio jednog takvog povjesničara, Gorana Jurišića. Gospodine Jurišić, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan također, hvala vam lijepa na pozivu. I drago mi je da ćemo razgovarati o povijesti. Pa i malo šire, jel? Zapravo sve je povijest i sadašnjost postaje povijest za istog trenutka čim je nastala, jel? Moje prilike, da. Da, pa evo kratko samo da vas predstavim. Vi ste živjeli u Njemačkoj jedan dio, pa eto od toga i malo akcent je ovako da. Malo jedan drugačiji. Srednju školu sam onda u Zagrebu završio, maturirao, evo, vojni rok odslužio u Makedoniji. Povijest. Povijest sam studirao na filozofskom fakultetu u Zagrebu i germanistiku i jedan semestar sam i u Berlinu studirao na Freie Universität Berlin, ali diplomirao sam onda u Zagrebu 1996. godine 18. lipnja. Promocija mi je bila u listopadu. I od onda do danas ste objavili tri knjige, evo da pokažem. Znači, Hrvatska i hrvatski narod u ratu za nezavisnost i opstanak 1991. To je moja posljednja knjiga koja je objavljena početkom ove 2018. godine o povijesti Domovinskog rata. Onda Drugi svjetski rat, povijesna istina bez cenzure. Da, ona je objavljena znači koncem 2011. početkom 2012. godine. Ima 1004 stranice. Da, i teško ih je držati. I tu je Unser Kampf, dakle isto to, ali na njemačkom jeziku, jel? I povijest Drugog svjetskog rata na njemačkom jeziku, s tim da to nije znači nikakav prijevod ove knjige na hrvatskom, nego to je zasebno djelo koje sam iznova pisao. Pretežito za njemačko tržište, odnosno za Njemce. U čemu se razlikuje ova vaša interpretacija povijesti od one koju možemo čuti u tim nekim službenim formama? Razlikuje se prvenstveno po tome što kad slušate vladajuće političare, kad govore o povijesti i kad čitate moje knjige, onda su stajališta i tumačenja povijesti dijametralno suprotna. Što znači jednu stvar, ili oni lažu i krivotvore povijest, ili ja. Treće nema. Pa dobro, ono što je najveći prijepor što se tiče povijesti u Hrvatskoj, to je taj Drugi svjetski rat, to je ona kulminacija tog sukoba, nema da već vidimo da oko Domovinskog rata postoje različite interpretacije, a i kad bi išli onda malo i prema 19. stoljeću i niže u vremensko razdoblje, tu bi isto bilo realno. Evo, dakle, vidi taj Drugi svjetski rat. Mm-hmm. Znači, good guy, bad guy, kako postoji podjela, kako biste vi onda, u čemu je ta temeljna razlika vaše interpretacije povijesti Drugog svjetskog rata, osobito na ovim našim prostorima? Znači, hrvatska povijest Drugog svjetskog rata je bila krivotvorena. Krivotvorili su istinu o NDH i o Ustašama, i krivotvorili su i istinu o partizanskom pokretu. Tko su ti ljudi bili koji su bili u partizanskom pokretu, koji su njihovi ciljevi. I krivotvorili su kompletnu povijest, znači NDH, a to je sve hrvatska povijest. I kad sad gledamo 70 godina poslije, svjedoci smo da se pred našim očima krivotvori hrvatska povijest od prije 25 do 30 godina, znači već se sad krivotvori povijest Domovinskog rata. I mi živi ljudi vidimo da se na televiziji pričaju drugčije priče nego što smo mi sami to doživjeli čak. Pa evo, dajte primjer. Kao svjedoci vremena. Pa evo, primjer na primjer Oluja. Ne? Znači, mi znamo da je Oluja bila oslobodilačka operacija Hrvatske vojske i specijalne policije. Nakon 4 godine terora velikosrpskog i okupacije krenulo se u oslobađanje Hrvatske i ta operacija je čista kao suza bila. Znači, s vojničkog gledišta, iz političkog, mi smo imali
pravo osloboditi našu zemlju i to smo i učinili. A već za vrijeme Oluje se pojavio Karl Bild, međunarodni pregovarač, koji je rekao da je to etničko čišćenje. I svi smo mi bili u šoku kad smo to čuli, jer smo znali da to nije istina i da naša vojska to ne radi. Dobro, mislim, kad sam rekao i tražio primjer, govorili smo o drugom svjetskom ratu, pa možda tu na nekom recentnom primjeru da vidimo različitost interpretacije. Gledajte, drugi svjetski rat, znači, se danas tumači kao da je to bila borba za slobodu i demokraciju. A vidimo po ratnim zločinima koje su partizani činili da to ne može biti istina. Ne možete vi pobiti stotine tisuća ljudi i onda reći da ste se vi borili za slobodu i demokraciju hrvatskog naroda, a pobili ste 500 tisuća Hrvata. Znači, to se uopće ne uklapa. I sad kao povjesničar morate sakupiti sve dokaze da biste i ono što intuitivno osjećate, ono što ste čuli od svjedoka povijesti, da to možete i potvrditi i reći je ova povijest je stvarno krivotvorena. Ja sam to uspio u ovo svoja dva dijela tako i napraviti. Znači, ja sam kompletno demantirao jugoslavensku titoističku historiografiju i njihove navode o partizanskom pokretu koji se deklarira kao antifašizam, a to je bila revolucija. I pa evo možda neki detalj, neki povijesni događaj. Evo gledajte, na primjer, gledajte, uvijek se ponavljalo kroz 70 godina Jasenovac i srpska djeca s Kozare. I tvrdili su da su ih pobili u jasenovačkom logoru, u ustaškom sabernom logoru, što nije istina, tamo nije niti jedno dijete ubijeno. Ne? Ostavimo sad po strani što nikada nisu pokazali, znači, ekshumirano ostatke žrtava. Mi to nikad nismo vidjeli, nisu vršili iskapanja, jer oni znaju istinu, ali su ju nama prešutjeli. Temeljem kojih izvora ste se, kojim ste se izvorima koristili da dođete do takvih zaključaka? Gledajte, znači, ovoj priči o kozaračkoj djeci i odvođenju srpskih pobjednika s Kozare u logore. Ne? Preto je jedna druga priča, istina, da je grad Prijedor bio praktički od proglašenja NDH u obruču. U obruču su ga stavili srpski pobunjenici koji su imali već unaprijed pripremljena skladišta s oružjem i kad je proglašena NDH, oni su se uhvatili tog oružja, vraćajući se djelomično kao srpska kraljevska vojska iz njemačkog zarobljeništva i tako dalje. Oni su se naoružali i stavili su grad Prijedor u obruč. Godinu dana je Prijedor bio pod praktički opsadom i tu i tamo se netko uspio probiti u taj grad na Sani u Bosanskoj Krajini. I nakon godinu dana opsada oni su ga i osvojili, znači partizani. I u svibnju su počinili masakar nad 300 hrvatskih državljana i hrvatskih civila. I pobili su ih na četiri jame u Podkozarju. Evo, recimo, na primjer. Koji su izvori? I gledajte, izvori su forenzička istraživanja hrvatske sudske medicine iz Zagreba, koji su ekshumirali četiri masovne grobnice, utvrdili su tko su te žrtve, imenovali ih imenom i prezimenom na popisu sa zanimanjem, sa dobom tih ljudi. Kad je bila ta ekshumacija? Bila je u srpnju 1942. godine. E, to je zanimljivo, to sam htio čuti od vas. Dakle, tu se radi o dokumentu koji je porijeklom iz vremena NDH. Tako je, da. Koliko su takvi dokumenti vjerodostojni, a koliko oni mogu ulaziti u prostor nekakve političke propagande? Pa vjerodostojni su konkretno u ovom slučaju po tome što su obradu ili nastanak tih dokumenata su radili stručnjaci, znači forenzičari sudske medicine. I sudsku medicinu je u Zagrebu ustanovio jedan američki Hrvat koji je sudsku medicinu osnovao u SAD-u i bio je vrlo popularan 30. godina
i po njegovim metodama su pronađeni počinitelji, na primjer, mafijaških ubojstava i najveći kriminalci u Americi. I on je sudsku medicinu ustanovio onda i u Zagrebu. I to su, i on je odgojio jednu generaciju sudskih vještaka i oni su eksumirali ubijene u Prijedoru. Zašto se takvi dokumenti... Pazi, ti ljudi su, ti ljudi su zaklani i ubijeni su neposredno, dakle, pucanjem iz pušaka u glave. Ne? Recite, kad ste studirali povijest na Filozofskom fakultetu, Ivo Golštan nam je bio jedan od predavača, kako su vas učili, na koji način tretirati, recimo, takve dokumente? Što su vam govorili o takvim povijesnim izvorima? Gledajte, nisu oni rekli ne smete te ili te dokumente uzeti uopće u obzir ili ih razmatrati, nego oni su načelno govorili da trebamo dokument uvijek provjeravati njihovu autentičnost, vidjeti jesu li krivotvoreni, nisu, što kažu drugi izvori o tome. Dakle, učili su nas jednoj poštenoj metodologiji. Ali druga je stvar ideologija društva u kojem živite, u kojem se tvrdi da su partizani borili za slobodu i demokraciju, a vidimo da su iza sebe uvijek ostavljali masovne grobnice. Znači, imamo zasjedanje Zavnoha, ne znam, u tom i tom mjestu zasjedanje Avnoja, i prilikom svakog zasjedanja partizani ostave u tom mjestu masovnu grobnicu od 200, 300, 400, 500 ljudi koje su se već u ono vrijeme ekshumirale. Znači, hrvatska javnost je u ono vrijeme točno znala tko su partizani i Hrvati su odbijali partizanski pokret u pravilu. I među hrvatskim narodom partizani nikad nisu imali uspjeha niti u regrutaciji stanovništva, niti u regrutaciji boraca. Kakav je Ivo Golštajn bio kao predavač? Pa on je bio, reći ću, bio pošten predavač, on je nama predavao Bizant tada. I to je čisto solidno i u redu nama prenio. Dobro, kad čitate njegove knjige o ovoj tematici Drugog svjetskog rata, kako bi to komentirao? To je druga stvar, čujte, ja smatram da je to manipulirana povijest. Pa u čemu se tu vidite manipulaciju? Pa gledajte, njegov otac zar nije rekao da su ustaši uveli genocid u Europi? Pa to je laž. Pitanje je zapravo jesu li ustaši uopće počinili genocid. Nadalje, genocid su u Prvom svjetskom ratu počinili Turci u Osmanskom carstvu nad kršćanskim Armencima. Pobili su preko 2 milijuna kršćana Armenaca. Ako ćemo baš po povijesnoj istini, onda su Turci uveli genocid u Europi u Prvom svjetskom ratu. Dobro. Imamo Engleze koji su prvi osnovali sabirne logore. Oni su osnivači, idejni tvorci sabirnih logora uopće u modernoj povijesti. Pa dobro, to je ono podjela na povijest i povijest pobjednika, jel? Znači, tu ne treba očekivati da. Ništa drugače. Znači, kaže se da pobjednici pišu povijest, ali ja smatram da ne pišu povijest zauvijek. Što se tiče mojih knjiga, ja ću samo ukratko reći, znači, povijest Domovinskog rata. Ja sam kao autor tog dijela stavio jugoslavensku i velikosrpsku agresiju u prvi plan i naravno da agresor mora imati pomoć od nekoga u svijetu. Ja sam imenovao sve njihove pomagače. Tu se radi i o svjetskoj masoneriji. Međutim, ja sam se u svojim istraživanjima bavio pitanjem kako je Slobodan Milošević i kako su jugoslavenski komunisti i srpski komunisti imali takav uspjeh da su oni mogli krenuti u agresiju usred Europe. A zanimljivo, malo tko uopće prizna da je u Europi bio rat. Imate, na primjer, govor njemačke kancelarke Angele Merkel na 50. obljetnicu potpisivanja rimskih ugovora o osnivanju Europske unije, gdje ona uopće ne spominje rat u Europi 90-ih kod nas, već ona govori o tome kako je, zahvaljujući osnivanju Europske unije, nakon Drugog svjetskog rata bio potpuni mir u Europi, što je
potpuna laž. Zašto ona tako govori? Zato što su oni i evropski čelnici, čelnici evropskih zemalja su odgovorni za rat u, na području bivše Jugoslavije i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini, i oni tu svoju odgovornost odbacuju. Kada Angela Merkel nije tada bila na poziciji koja je... Ali ona čuva sustav koji to zastupa, tu teoriju. I vidimo, znači, da u Evropi i u svijetu oni govore samo da je bio građanski rat. A samo mi Hrvati u Hrvatskoj govorimo da je bila agresija. Ali u svijetu netko tako... Kako je to moguće ako smo malo čas... Moguće je... Ljudi, ne, samo malo čas smo rekli da povijest pišu pobjednici. Ne? Ako su, no, dakle, Hrvati pobjedili u tom ratu, kako je moguće onda da ta povijest onda nema takvu interpretaciju kako bi trebala imati povijest pobjednici? Očito nam ne daju tu pobjedu konzumirati. A tko onda piše Hrvati? Jer vidite da je Gotovina bio, znači, u pritvoru godinama pod optužbom vršenja etničkog čišćenja i tek je nakon 7-8 godina dokazao svoju nevinost kad je bila konačno oslobađajuća presuda na Haškom tribunalu. Znači, oni nama tu pobjedu jednostavno ne žele dati. A tko su to oni? Snage koje upravlja ovim svijetom, znači i službena politika i oni koji stoje, koji vode konce iza te politike. Znači, tu je u ovom slučaju svjetska masonerija koja upravlja sa Zapadom, s Evropskom unijom, s NATO paktom i to su inače i te snage koje su i krivotvorile i svjetsku povijest i našu modernu povijest unatrag i 200-300 godina. Dobro, kad govorite, evo sad spominjete svjetsku masoneriju, to je onako dosta sklizak teren sa takvim tvrdnjama. Izaći iz jednostavnog razloga jer tu nema dovoljno informacija na koje bi se čovjek mogao sa nekakvim pouzdanjem. Imate dovoljno informacije, samo su one pod cenzurom. Znači, morate sami tražiti te informacije i naći ćete. Tko traga za istinom, u svakom slučaju će je pronaći, jer istina je Bog i ljubav. I njemački, jedan od najvećih njemačkih pjesnika, Schiller, i rekao da kada bi ljudi prestali tragati za istinom, da bi cijela civilizacija i kultura nestala, jer istina je pravda, ljubav i mir. A gdje ste vi našli informacije o masoneriji, pa evo da kažemo ljudima, ako neko želi tražiti, gdje može to pronaći? Evo, gledajte, ovako ćemo onda to ukratko objasniti. Otići ćemo u godinu 1572. 24. kolovoz. Masakr nad Hugenotima u Parizu. Znači, imamo Francusku koja je katolička kraljevina i kršćanska zemlja. I sad se čovjek postavlja pitanje kako je moguće da katolici mogu počiniti takvo krvoproliće, a pozivaju se na Božju ljubav i kažu da vjeruju u Boga. A Bog tu nam prenose, znači, ljubav i mir, a ne masakre i masovna ubojstva. I kad pogledamo taj povijesni detalj koji je vrlo važan baš u objašnjenju, znači, svjetske masonerije. Postoji čak i igrani film, evo i sad ću vam reći kako se preko igranih filmova manipulira s javnošću. To je taj igrani film Kraljica Margot koji upravo govori o tom masakru u Parizu nad Hugenotima, koji su bili protestanti, ljudi koji su vjerovali u Boga, u riječ Božju. I nisu zaslužili smrt, da ih se pobije kao da su stoka. Ne? Međutim, tko je to uopće, tko stoji iza tih masakra? To je vrlo zanimljivo. To je vrijeme onih ratova katolika, protestanata, 30-ih, kako se to već zvalo. To je druga stvar sada, ali također na tom tragu. Međutim, kralju Francuskoj tada je Charles IX. Njegova majka je Katarina de Medici iz crnog plemstva. Crno plemstvo znači ono plemstvo koje je korumpirano i koje ne slijedi istinu, već laži. Znači nečastivog, koji je u Bibliji opisan kao ubojica čovjeka od samoga početka. Ljudi nečasnih namjera, lažljivci, možemo ih nazvati i satanistima. I gledajte, Katarina de Medici osnovala je
svoju akademiju u Firenci, akademiju znanosti. I zanimljivo je, kad pogledate tu akademiju, čime se ona bavila i kako je ona u biti doktrinu stvorila. Ona je stvorila doktrinu sekularnog humanizma koji je čovjeka odvojio ili odvaja ga od Boga. Znači, stavlja čovjeka u središte svijeta i da čovjek s Bogom nema ništa. I takva doktrina je onda iz Firence se širila cijelom Europom, a inače se temeljila na židovskoj mistici, na kabali. I to je vrlo važno znati na čemu se jedna doktrina uopće temelji. I ta doktrina se onda pretače u službenu politiku, znate, jer Katarina de Medici, bogata žena iz jedne od najbogatijih europskih obitelji, ona je uspjela praktički voditi francusku politiku preko svog sina koji se nije dao manipulirati i zato je i otrovan. I jer se suprotstavljao, znači, politici masovnih ubojstava Francuza, jer su ugrenoti Francuzi. I on je uklonjen kako bi masakri uopće mogli početi. I sad imate, znači, sljedećih 100 godina non-stop masakre nad Hugenotima, da bi na kraju pola milijuna Francuza iselo iz Francuske. Prvo u Nizozemsku, pa u Irsku i na kraju su pobjegli u Ameriku, jer u Europi više nisu mogli disati. Kako smo, mislim, kako je sad, dakle, taj događaj, kako ima veze s ovim što smo pretekli? Ima i tekako veze, znači, čak ćemo doći do partizanske revolucije preko objašnjenja ovog događaja. I taj događaj, masakr Hugenota u Parizu, doveo praktički do nasilja i u Francuskoj revoluciji 1789. godine. I to je bila prva izvedena revolucija u Europi koja je progonila kršćane i počinila genocid na Francuzima. I kad pogledate tko su nosioci doktrine Francuske revolucije, a to su bili masoni, masonerija, onda ćete vidjeti da oni potječu praktički iz tog kruga Katarine de Medici i njezine akademije znanosti o stvaranju sekularnog humanizma kojeg je Francuska revolucija zastupala. Ja vas moram pitati, otkud vam te informacije? Ako želite doći do istine i bacite se u potrebu za njom, onda ćete do istine i doći. I do izvora koje nisu nikakva tajna, jednostavno se radi o volji da to želite. I da želite, znači, tu povijest prikazati onakvom kakva jeste bila, kao što Njemci kažu, vi je svjetli hvala. Dobro, Francuska revolucija imala je taj svoj politički kontekst, da je to zapravo svrgavanje jednog katoličkog carstva, pretvaranje u jedno sekularno. Točno tako. Jedan, znači, sekularni sustav. Znači, gledajte, već su tada... Ali opet sad, dakle, to je ono što možemo ovako iščitati iz tog nekog opće poznati činjeničnih postavki. Ne? Međutim, ovaj zakulisni dio onako donačuje se to tu i tamo onako u nekim marginama informacija koje su dostupne od interneta ili nekakvih autora, pisaca, povjesniča, istražitelja. Međutim, to se uopće onako stavi u onaj kontekst teorija zavjere. Da li se vi onda tu smatrate, kako biste se vi sami sebe opisali, s obzirom, jer to se može upravo tako kvalificirati kao teoretičar zavjere. Gledajte, američka tajna služba CIA je stvorila tu optužbu teorija zavjere za one istraživače povijesne koji su istraživali ubojstvo predsjednika Kennedyja. I kad su došli do zaključka da je on ubijen u zavjeri ili u urati, onda je CIA osmislila taj naziv kako bi ih oblatila, učinila smiješnima i stavila u kontekst nečega što je neozbiljno smiješno i te ljude jednostavno ismijavala na taj način. Znači, kao, ti si teoretičar zavjere i tebe neće nitko ozbiljno shvatiti. Ne? Naravno, zašto bi ja bio teoretičar zavjere? Ja govorim o povijesnoj istini, a to nije nikakva zavjera. Nego su ljudi koji nastoje povijesnu istinu zataškati, oni su urotnici. Upravo bi se na njih mogao taj pojam teoretičar zavjere staviti. Ne? Znači, ovako, gledajte,
vrlo bitno shvatiti tko stoji iza Francuske revolucije, koje snage i što se tu uopće dogodilo. Naime, Francuska kraljevina je bila jedna vrlo moderna država, temeljena na katolicizmu, na katoličkoj vjeri, na vjeri u Boga. I kad vi slijedite Božje zakone, i to je ključno i za današnje vrijeme, onda vi doživljavate prosperitet, cijeli narod. I kraljevina Francuska je bila jedna prosperitetna zemlja. Do Francuske revolucije bilo je rođeno, znači, 20 milijuna Francuza živjelo u kraljevini Francuskoj. To je bila zemlja s najviše stanovnika u Europi. I oni su napredovali u svim segmentima društva, u gospodarstvu, u tehnologijama, u kulturi su bili vodeći. Francuska je postala i pomorska sila svjetska. I ta država je doživjela sa Francuskom revolucijom jedan potpuni pad, koji je jedno određeno vrijeme bio zaustavio Napoleon Bonaparte, ali nakon Waterloo i njegovog poraza, vi praktički do danas Francuska nije ostvarila niti jednu ratnu pobjedu. I francusko društvo praktički od tada do danas doživljava samo pad, koji je danas vidljiv, znači, na jednoj potpunoj ljestvici, rekao bih, degeneracije francuskog društva. Među, spada među bogatije države svijeta. Kako, ona nikakav praktički pad? Utjecaj, pad, gledajte, pad u općem razvoju, pad gospodarstva, pad u svjetskoj moći. Francuzi nisu nikakav svjetski lider. Njih su nakon Waterloo zamijenili Englezi i Velika Britanija. I zanimljivo, Velika Britanija radila na padu Francuske. Velika Britanija već tada bila praktički umrežena u ta tajna društva. Tajna društva su cvjetala u Engleskoj i Englezi su osnovali prvu ložu, a to je tajno društvo u Francuskoj, su bili upravo Englezi. I šef britanske tajne službe William Pitt, koji je bio mason, je upravljao sa Francuskom revolucijom iz Londona. O tome postoje apsolutni povijesni dokazi da je to tako bilo. I Francusku revoluciju su vodili masoni. I na kongresu masona 1781. godine u Wilhelmsbadu su se masoni udružili s iluminatima, koji su također bili... Znači, iluminati? Iluminati je osnovao međunarodni bankar Amschel Mayer Rothschild, koji je bio židov i židovskog geta u Frankfurtu na Majni. I on je osnovao to tajno društvo za rušenje poretka u Europi. Dobro, tu sad trenutak stanite pa ćete nastaviti. Dakle, tu se Rothschild, tu govorim, ako se ne vram, o 17. stoljeću. O 18. stoljeću. Dobro. Dakle, ovo radi o masonima, tu smo bili u 16. stoljeću. Dakle, ako se tu... Tu pratimo jedan proces koji se događa. Samo sad završimo ovaj misao, ne? Dakle, ako tu govorimo o nekakvim planovima, uništenje, mijenjanje svijeta, društva, borbe ovakve, onakve, ako to neki ljudi u tom trenutku nešto osmisle, a to onda postaje kao nekakav plan koji se po slijedu događaja, kako ćete vjerojatno i nastaviti dalje pričat, se razvija u narednih nekoliko stotina godina, te kako je moguće da ljudi mogu tako dugoročno nešto planirati i zapravo uopće čime su oni motivirani, jer čovjek obično kad radi neke planove, ti planovi se imaju neku vremensku dinamiku koja se kreće u okviru njegovog života. Zašto bi netko išto planirati nešto što će se dogoditi za 200 godina? Ako želite vladati ili zavladati svijetom, onda ćete tako i planirati. Njihova želja je da zavladaju svijetom, da budu vladari ovog svijeta. To možemo pratiti od samog početka, znači povijesti, ne? Možemo ići čak i do Adama i Eve. Dobro, ne, ajmo ostati u ovom dijelu gdje smo sada bili, tako da... mislim, nastavit ćete sa pričom ovom. Gledajte, na primjer, zašto, evo sad da mi idemo planirati nešto, idemo raditi nešto što će nekakve rezultate možda tek za 200 godina imati, to je teško. Ne za 200 godina, oni su, kad su nešto planirali, oni su već za vrijeme njihovog života su to ostvarivali. Znači, oni su planirali Francusku revoluciju i oni su to proveli u djelo. I to im je uspjelo. Oni su preuzeli Francusku, instalirali su odmah Narodnu banku,
preko koje su tiskali svoj novac i od tada nadalje su mogli kupiti bilo kojeg političara s papirnatim novcem koji praktički ništa ne vrijedi. Razumijete? Znači, gledajte, Francuska revolucija. Svi glavni akteri te revolucije su bili masoni. I to čak ne toliko Francuzi, koliko stranci i strani čimbenici. Gledajte, na primjer, Marat, on je bio vođa Jakobinaca u nacionalnoj skupštini i masovni ubojica. On po roditeljima nije bio Francuz. Otac mu je bio Talijan sa Sardinije, eventualno Talijan. Majka mu je bila Švicarka. Je li to Francuz, razumijete? Znači... dobro, to je još vrijeme kada nacije nisu definirane u ovom nekakvom današnjem formatu. Jesu, Francuzi su već otprilike bili nacije, znači već u Francuskoj kraljevini se formirala francuska nacija, politička nacija. I postala je vodeć u Europi i kao katolička nacija vidite da je smetala, znači, masoneriji i oni su u Francuskoj, recimo u trenutku izbijanja revolucije, bilo 2000 tajnih masonskih društava, što je nevjerojatno brojne, ali su stvarno postojali. I nije slučajno da su oni uspjeli preuzeti vlast i dogodili su se, vidite, strašni masakri u Francuskoj, koji nisu katolici počinili, nego masoni, masonerije. Robespierre je važi kao vođa i diktator revolucije, je bio također mason, naravno. Od 655 članova nacionalne skupštine, 405 su bili masoni. I svi su bili na vodećim položajima u toj revoluciji. Zastavite gdje ste stali, dakle, došli smo do točke ujedinjenja masona i iluminata. U Wilhelmsbadu, tako je, i na tom njihovom konventu su donijeli plan o dizajnu revoluciju u Francuskoj. Znači, to je pao jedan čvrsti dogovor. Nakon što su se ujedinili iluminati od Rothschilda sa masonima, sa engleskim masonima i s masonima u Francuskoj. Iskovan je taj urotnički plan koji je u ono vrijeme već razotkriven. Znači, Rothschild je poslao svog kurira u Francusku. Onda uče planove kuju ako se to lako razotkrije, kako je to? Gledajte, uvijek ne možete nikad ništa raditi tajno, a da se ipak ne otkrije. Isus Krist u Svetom pismu se obraća direktno njima, koji uvijek nešto u tajnosti rade, i kaže im, svi vaši planovi će biti razotkriveni. Znači, to uopće nije, to je samo pitanje vremena. Ne? I razotkriveno je na taj način da je grom udario u kurira koji je u Pariz nosio planove o dizanju revolucije. I to u Bavarskoj. I Bavarska krim policija je došla do toga. I Bavarski dvor, kad je vidio o čemu se radi, da je to jedan gotovo luđački, urotnički plan za rušenje kompletnog poretka u Europi, Bavarski dvor je obavijestio dvorove u Europi o tom urotničkom planu. Međutim, nitko nije reagirao jer su si mislili da je to toliko fantastično da zvuči ludo, da bi uopće se moglo ostvariti, da bi ljudi odustali od kompletnog aktualnog poretka, od vjere u Boga, to je bilo nezamislivo tada, i nitko nije reagirao, i zato se dogodilo francuskom kralju, Louis XVI, da je, nažalost, praktički postao žrtva tog uratničkog plana. Dobro, nakon toga, Napoleon, njegova povijesna epizoda, kako onda po toj vašoj interpretaciji ide povijesni slijed, vjerujem da je sljedeća faza 1848. i oni. Znači, gledajte, partizani su bili revolucionari u prvom redu. To je bila njihova intencija. Izvršiti oktobarsku revoluciju u Hrvatskoj, u Srbiji i tako dalje. I oni su to na kraju uspjeli ostvariti. A tko su revolucionari? Znači, imamo ih i u Francuskoj revoluciji, gdje su vršeni strahoviti masakri nad stanovništvom. I to sam vam htio objasniti. Otkud taj poriv za masakrima? Taj poriv za masakrima nije iz kršćanstva, nije iz katoličanstva, nego iz masonerije. Njima je cilj pobit kršćane kako bi mogli nametnuti svoje laži.
I zato imamo u Francuskoj revoluciji pojave, na primjer, masovnog silovanja djece. Ne znam jeste li to znali. U Nantu, na jednom polju, je silovano i masakrirano 500 djece. U Parizu su hvatali djecu i silovali dječake i djevojčice usred bijela dana. To su sve satanistički rituali i ta masovna ubojstva čine također rituale. Odsjecanje glava je satanistički ritual Antikrista. I kad usporedite masakre Francuske revolucije i partizanske masakre u NDH i u Drugom svjetskom ratu, vidjet ćete da su rađeni na isti način. Kad, na primjer, Hrvatsko domobranstvo ulazi u grad Prijedor, kad ga je oslobodio, znači, u lipnju 42. godine, nailaze na odsječenu glavu jednog djeteta. I šok, naravno, ne? Otkud sada tim partizanima praktički uopće ideja da odsijeku glavu jednog djeteta? Šta im je to dijete napravilo, ne? Imate u Krnje uši, to je ono mjesto u Bosanskoj Krajini, u kolovozu 41. godine masakr na hrvatskim stanovništvom tog sela. Domobrani ulaze, dakle, kada oslobađaju to selo, vide nabijenu glavu djeteta na kolac i moraju povraćati od muke, ne? Vide župnika koji je bačen u vatru, odsjekli mu glavu, trup naveli na kolac i bacili u vatru. Znači, otkud su takvi strašni masakri? To su masakri po istoj špranci kao što su rađeni u Francuskoj revoluciji. Znači, ista doktrina stoji iza revolucije u Francuskoj i iza oktobarske revolucije i iza socijalističke revolucije jugoslavenske, partizanske. Znači, jer je izvor isti, znate. Znači, iza partizanskog pokreta stoji masonerija. Apsolutno, znači masonerija je stvorila komunizam jer ne može svjetskom stanovništvu prodati misticizam židovske kabale. Ko će to prihvatiti, osim ona hollywoodska elita, pijena i drogirana, koja to smatra kao haj i super, ne? Niko vam to neće prihvatiti, ali ako tu priču umotate u socijalizam, u društvo bez klasa, da će svi imati koliko trebaju, onda to već ljudi na svijetu su skloni prihvatiti, pa će prihvatiti njihove simbole, ne znam, crvenu zvijezdu, petokraku, koja vuče svoje podrijetlo od satanističkog simbola i od božanstva Bala u Antici, razumijete? Da. Ta kompletna doktrina je vezana za misticizam iz antike, prenijeta u moderno doba, spomenuo sam vam... Koji su, recimo, dakle, kada idete s tvrdnjom da iza partizanskog pokreta stoji masonerija, kojim bi to argumentima mogli obrazložiti? Zato što je oktobarsku revoluciju financirala masonerija, a tko je masonerija? To su vam međunarodni bankari. Znači, vlasnici banaka na Wall Streetu, u New Yorku i u Londonu, City of London, oni su pripadnici i tajnih društava, razumijete? Oni su masoni i oni financiraju jednog Lea Trockog. Evo, bankar Schiff ga je financirao. Dao mu je 20 milijuna dolara u ruke da ode u Rusiju i da financira revoluciju. A odakle vam taj podatak, recimo? Evo, konkretno i najkonkretnije, njegov sin od tog bankara je nakon Drugog svjetskog rata držao tiskovnu konferenciju i ispričao novinarem ovo što ja vama danas govorim, da je njegov otac dao 20 milijuna dolara Leo Trockom da digne revoluciju u Rusiji. Zašto je to ispričao? Možda je imao grižnju savjesti nakon svih tih masakara u Sovjetskom savezu koji su se dogodili, tada bili poznati da su oni, evo, do Drugog svjetskog rata pobili desetke milijuna ljudi u Sovjetskom savezu, komunistine, boljševici. Dobro, onda kad... I pazite, da li, znači, Lenin je bio vođen također od masonerije, britanska tajna služba imala svoj prst u oktobarskoj revoluciji, isto kao i u Francuskoj. Zanimljivo, ne? Ali Velika Britanija se riješila Francuske, pa se riješila Rusije, pa su se u Drugom svjetskom ratu riješili Njemačke i praktički onda više nisu imali otpor na svijetu. Ne? Riješili su se, riješili su se konkurencije. Njemačke. Njemačke se nisu mogli riješiti kroz revoluciju, jer je revolucija 1918. propala. Jer su njemački dragovoljci skršili praktički državni udar njemačkih boljševika, Roze Luksemburg,
Karla Liebknechta i onog Levija u Münchenu i u Berlinu. I revolucija propala i morali su onda Njemačku skršiti ona kroz svjetske rate dok će nije išlo. I to su, nažalost, i uspjeli u tome. Ne? U kontekstu takvog jednog, takve jedne kvalifikacije, kada pogledate našu situaciju u Njemačkoj... Jer to su kršćanske zemlje, razumijete, Francuska, Njemačka, Rusija. I pazite sad, u Rusiji, znači, nakon oktobarske revolucije, progon kršćana i kompletan nestanak kršćana i crkve u Rusiji. Njemačka je, opet, isto kao i Francuska, spada među najrazvijenije, najbogatije, najmodernije zemlje svijeta. Pa ako govorimo onda o takvom jednom uništenju, kako onda to, te dvije stvari staviti pod istu kapu, ne? Ako je to uništenje, a evo, svi žele otići ili u Njemačku ili u Francusku, živjeti, naći posao, samo stvoriti nekakvu svoje mjesto pod suncem. Gledajte, to je druga stvar, ali pitanje o današnje Njemačka, što je današnja Njemačka, što je današnja Francuska? Današnja Njemačka je još uvijek pod okupacijom saveznika, i to službeno. Ona nije suverena zemlja, što sami njemački političari kažu i priznaju i tvrde. Naprimjer, izjava ministra financija u vladi Angele Merkel, Wolfgang Schäuble, koji je danas predsjednik Bundestaga, je rekao prije 2-3 godine da Njemačka od 8. svibnja 1945. nije suverena zemlja i da nema suverenitet. I to je istina. Dakle, to nije nikakva tajna čak, ne? Pa dobro, to bile su okupacijske zone. Njemačka je bila okupirana, ne znam. Gledajte, Njemačka je bila okupirana i podijeljena na okupacijske zone. Zapadni saveznici su onda svoje zone ujedinili u jednu zonu, od koje su stvorili Saveznu Republiku Njemačku. A Stalin je stvorio istočnu zonu DDR. Ali to nisu suverene zemlje, razumijete, to je... Jer pazite, kapitulirao je Treći Rajh i on je bio država. I Treći Rajh je stavljen pod upravu. Nije Treći Rajh nestao. On je kapitulirao i stavljen pod upravu. I njime se upravlja. Znači, Treći Rajh de jure i dan danas postoji. I to znaju Amerikanci, to znaju Englezi, i Francuzi, i Rusi to znaju. U kom smislu postoji? Kao Njemački Rajh, kao Deutsches Rajh, znate, sa svim njegovim teritorijima. Da, pa dobro, nešto je malo manje nego što je bio. 1941. ili druge, recimo. To je druga stvar, razumijete, ali Njemački Rajh je osnovan 1871. godine u Versaju, znači to je Bismarckova Njemačka. I tad je stvoren taj drugi Njemački Rajh, ne? I gledajte, to su bile sve jake nacionalne države. Njemačka, Francuska, Rusija. I sve su pale. Pa kako mogu tako snažne države pasti? Jedino ako ih se potkopa iznutra ili ako ih se u jednom svjetskom ratu udarom izvana sruši, što su napravili s Njemačkom. Ne? A ja sam, evo, napisao sam knjigu o povijesti Drugog svjetskog rata i dokazao sam da Hitler i Hitlerova Njemačka nije kriva za Drugi svjetski rat, da je to sve propaganda. Da, što su vam rekli u Njemačkoj kad ste objavili knjigu ovakvog naslova Unser Kampf, koji je asocira na Hitlerov Mein Kampf? To je samo naslov koji asocira, a inače Unser Kampf znači naša borba za, povijesnu istinu o Drugom svjetskom ratu. Evo piše na naslovnoj stranici, ne želimo Treći svjetski rat, već želimo Prvi svjetski mir. I dobro, kako je danas onda situacija u Njemačkoj? Vidimo, dakle, to cijeli ovaj pojava tih migranata u jednom velikom broju. U istočnoj Njemačkoj, tamo u Kemicu se AfD-ovci i njihove neke simpatizeri bune protiv takve, dolazi do nekakvih sukoba, ljevičarski, desničarski, politički frakcija. Da li ponavlja li se to ponovo nekakva situacija u Njemačkoj slična ono iz kraja Prvog svjetskog rata ili je to nešto sasvim drugo? Gledajte, kao prvo moramo znati da je ta takozvana desnica u svim europskim zemljama da je lažna. Znači i AfD je lažna desnica da obmani njemačke mase. Ne? Znači oni se uopće ne zalažu za one stvari za koje bi čovjek mislio da se jedna desnica zalaže. Znači, na primjer,
za nacionalni suverenitet. To nemate u stranci AfD-a, oni uopće ne spominju njemački suverenitet. Ne. Oni služe kao i ova naša takozvana desnica, lažna, samo tome da ne zaživi prava desnica, a tko vam je prava desnica? Pa to vam je politika narodne sredine, valjda. Ne? Naprimjer, kao što je u Hrvatskoj politika oca domovine Ante Starčevića, predstavlja jednu čistu narodnu sredinu, jedan politički centar. A to što su komunisti onda to nazvali ljevicom, desnicom, to vam je druga stvar. To vam potječe iz Francuske revolucije. Znači, revolucionari su stvorili ljevicu i desnicu. Ne? Znači, bili su podijeljeni na ljevicu, to su bili jakobinci i desnica žirondinci. Jedni i drugi revolucionari u nacionalnoj skupštini, jakobinci su sjedili na lijevoj strani parlamenta, ovi na desnoj. I jakobinci su pobili žirondinca. I ljevica uvijek pobije desnicu jer ju ne trpi kao konkurenciju. A nama ne treba niti ljevica, niti desnica, nego po mojem mišljenju nam treba narodna politika narodne sredine, politički centar, razumijete? Kojeg je Ante Starčević postavio sa pravaškom ideologijom i tako dalje. A kod nas, znate što se dogodilo sa pravaštvom i sa strankom prava? Ne? U svjetlu svih ovih priča koje ste nam ispričali sada, šta mislite onda kakva nas budućnost po vašoj procjeni čeka u Hrvatskoj, možda u širem okruženju? Gledajte, svaki povjesničar kad se iskreno bavi s povijesnom istinom može, znači, donijeti određeni zaključak i reći što će se dogoditi u sljedećem desetljeću za 10, 20, 30 godina. Ne? Možemo postaviti čak jedan okvir i za sljedećih 100 godina, ali vrlo onako labavi, ali što će se dogoditi u sljedećim godinama, u sljedećem desetljeću za 10, 20 godina, to se može. Gledajte, ja sam vrlo optimističan što se tiče Hrvatske. Mislim da će Hrvatska postati prosperitetna zemlja, da će se razviti hrvatsko gospodarstvo, da će se demografska politika okrenuti na pozitivno. I, jer znam da će ovaj sustav propasti, ovaj sustav u Republici Hrvatskoj i u Europskoj uniji, pa i sama Europska unija će u sljedećim godinama propasti. I u cijeloj Europi će se narodi formirati i organizirati u svoje nacionalne države. Evo, predsjednik Trump je u UN-u održao jedan odličan govor, po mom mišljenju. Pozvao je narode svijeta da se ustanu protiv globalizacije svijeta i protiv globalista. Rekao je doslovno da samo nacionalna država je i u prošlosti jamčila slobodu i demokraciju, a ne globalizam kao takav. I on je odbacio globalizam i prihvatio je domoljublje kao okvir za djelovanje. Da će propasti Europska unija, da će ovakav sustav... Pa znate zašto će propast? Zanima me opet na čemu temeljite... Zato što se temelji njihov sustav na lažima. Znači, cijeli zapadni sustav se temelji na lažima, a čemu služe laži? Služe tome da se može manipulirati i vladati nad ljudima. Jer kad vas drže u lažima, vi ste praktički kao robovi s nevidljivim lancima. Ne? Pa sam Isus Krist kaže u Svetom pismu, ne bojte se, jer je strah, laži izazivaju strah i paraliziraju čovjekovo mišljenje i djelovanje. Znači, te laži koje onda tako dugo traju, baš sada? Zato što je sva istina izašla na svjetlo dana. Nemate više praktički ni jednu tajnu, vidite. Nema tajni u Drugom svjetskom ratu. Ne samo ja. Mnogi povjesničari su već napisali istinu o Drugom svjetskom ratu. Ja sam možda prvi u Hrvatskoj koji je to napisao. Ali u Njemačkoj, u Americi, svugdje su već napisani istiniti povijesni udžbenici. Ne? Druga stvar je što ih ne prikazuje ona na televiziji, što ih ne uvode u obrazovni sustav kao službeni dio, razumijete. Sad to napisali su drugi autori takve interpretacije povijesti. I što mislite da će se dogoditi
da onda učinak takvog jednog ono drugačije priče o našoj stvarnosti i povijesti utjecati na to da sve to skupa propadne. Zašto mislite da će se dogoditi to? Zato što je istina je jača od laži i taj sustav će onda neminovno propasti. Sreća je znači da je puno toga u zadnjih godina preko interneta dospjelo do ljude, preko internetske mreže, jer su televizije i mass mediji su zatvoreni. Za istinu to vidimo po našim službenim televizijama, vidimo po gostima koje oni pozivaju. To su sve manipulatori i propagandisti koji se zovu u studije. Njihova je zadaća da puste maglu i da brane laži ovog sistema. Da. Gospodin Jurišić, hvala vam lijepo što ste nam došli goste i ispričali ovo svoje. Hvala i vama. Istraživanja. Pozdrav vašim gledateljima. Dragi gledatelji, to bi bilo sve za danas. Vidimo se za 24 sata.